Posjetili smo Kapetanovo jezero na Lukavici i uživali u vožnji kvadovima. Iznajmili smo ih u Kapetanovom konaku i obišli jezero i okolinu koja nas je ostavila bez daha. Zelene livade, čist vazduh i vrijeme provedeno u prirodi su savršen razlog da posjetite ovo mjesto. Provozate se kvadovima i provedete dan ovdje.